Vi ste rodom iz Benina. Što su vam rekli vaši i vaša obitelj kada ste odlučili doći u Hrvatsku? Znate, moram reći da što se toga tiče, moja mama je tu bila, možemo reći, proročica. Ona je jedina osoba koja je bila protiv moga zvanja. Majka je bila za. Teško je ona to prihvatila. Jer ona se uvijek bojala, nije toliko zbog zvanja po sebi, nego ona je bila uvjerena čim ulaziš u bogosloviju, onda ćeš otići daleko. Uvijek mi je to ponovila. Ja sam ju uvjerio, nikamo neću otići, jer nikada nismo otišli izvan svoje biskupije kao bogoslovi. Do trenutka kada sam čuo da idem u Hrvatsku. I tada sam se sjetio onoga što je ona rekla svaki put. Ali ona nisam nikome od svojih rekao da idem u Hrvatsku. Ni tati, ni mami, nisam nikome rekao. Nego nakon putovanja sam evo javio kolegi bogoslovu, idi doma, recimo ima da mene neće biti 2 godine.